Grmovi s plavim cvjetovima su relativno rijetki, a jedan od tih grmova je i ovaj. O kom se grmu radi? Pogledajte u nastavku videa. Lijep pozdrav iz Cvjetne oaze. Današnja tema je Karyopteris. Grm koji ima plave cvjetove. Postoje sorte sa svjetlo plavim cvjetovima, s tamno plavim cvjetovima, s varijagiranim listovima, ali svi oni su prelijepi. Ovaj grm voli propusnu zemlju, može ova vrtna zemlja u koju se doda malo pijeska i humusa. Ne mora se posebno prihranjivati. Ko želi može dodati još malo komposta u proljeće i to je to. Ovaj grm može narasti po literaturi 1 metar visine i može biti širok 1 metar. Međutim, ovo je očit primjer da to nije tačno. Ovaj grm je puno veći i širok je sigurno 2 metra. Ovo je listopadni grm. Listopadni grm znači listovi u jesen opanu, a može podnijeti temperaturu. U literaturi stoji -10, ali ja sam sigurna da može podnijeti još više. Kod mene je bila temperatura puno niža nekih godina od -10 i ovaj grm je to izdržao. Istina, ova mala bašta je između zgrada, pa možda to ima neki utjecaj, ali temperaturu smo mjerili upravo ovdje u bašti kad smo zimi imali jako niske temperature. Karyopteris ima dubok korijen. Znači oko njega možemo saditi još neke biljke, najbolje biljke koje nemaju dubok korijen. Orezuje se u proljeće i to se orezuje na visinu negdje od 30 cm iznad zemlje. Ja moram priznati, ja ga nisam orezivala tako, nego sam u proljeće uvijek samo orezivala vrhove, tako da se biljka mogla uvijek granati i tako rasti u visinu i zato je ovaj grm ovoliki koliki jeste. Ovaj grm je stigao kao mlada biljka iz Istre. On je bio samo na početku varijagiran, međutim očito da je ova biljka kalemljena. Znači da je na korijen ovog Karyopterisa sa zelenim listovima nakalamljen ovaj sa varijagiranim listovima i to je u početku bio samo grm sa varijagiranim listovima. Međutim, vremenom je on potjerao iz korijena i sad imam pola biljke sa zelenim listovima, a pola biljke sa varijagiranim listovima. Ovaj s varijagiranim listovima ima nešto svjetliji cvijet, dok je ovaj nešto tamniji, ali postoje sorte s jako tamnim plavim cvijetom. Sve su sorte prelijepe. Znači u proljeće biljku treba orezati i onda neće biti ovako velika kao kod mene. Kod mene je problem kod ove biljke da je ovdje se zapetljao i klematis. Klematis kojeg ja premještam već godinama i još uvijek nisam uspjela i sad ću ga orezati zaista do nekih 40-50 cm od zemlje, osloboditi ovu biljku i onda neka taj klematis možda za mjesec dana prenijeti u veliku baštu. Često se desi da recimo sadimo pa ćemo nekad negdje prenijeti, za početak će to biti tu, međutim onda propustimo jednu godinu, propustimo drugu i onda je vrlo teško izvaditi tu biljku jer su obično biljke tad velike, imaju jako razvijen korijen i onda imamo jedan problem. Zato ću ja ovaj klematis sad orezati da oslobodim ovu biljku. Karyopteris se može razmnožavati ožiljavanjem resnica i sjetvom. Naravno, ožiljavanje resnica je uvijek jednostavnije od sjetve i sjeme je jako, jako sitno, što znači da za klijanje treba svjetlost. O tom kako se koja biljka sije, kakvu sjetvu imamo, šta sjeme treba da bi uspješno klijalo, možete pogledati ako kliknete na link gore. Interesantno je, iako su ovi cvjetovi plavi, ja sam uvijek mislila da pčele i razni insekti idu na žuto, narančasto, crveno, međutim, ova biljka je puna pčela, bumbara i različitih insekata. List Karyopterisa je mirisan. Ne znam kako bi okarakterisala taj miris, nešto kao kod lavande. Ako imate
uzmite list i pogledajte. Baš me interesuje kakvi su vaši utisci, na šta vama miriši ovaj list. Znači, pored insekata, pored pčela, bumbara koji jako vole Karyopteris, voli ga i smrdibube. Svi ovi vrhovi gdje fale cvjetovi su uništile smrdibube. Ja sam mislila na početku, kad se prolazi uvijek se zakači ovo. Onda sam vidjela i na vrhu. Prvi put kad sam gledala nisam ništa našla. Međutim, drugi put kad sam gledala vidjela sam u stvari da su smrdibube jednostavno nagrizle te vrhove. Vrhovi su naravno mladi, uvijek interesantni za štetočine i nije tačno da smrdibube napadaju samo plodove. Smrdibube napadaju i listove. Tako da su sve ove gornje vrhove smrdibube napale i tu nema cvijeta. Dole će se obrazovati cvijet, dole su pupovi, ali vrhova više nema. Ono što u literaturi kažu je da zbog ovog mirisa tjera puževe. Ja ne znam je li to tačno, ja u bašti imam puževe. Istina, ne penju se na ovaj grm, a da li zaista tjeraju puževe, ja ne mogu to tvrditi. U svakom slučaju, ovaj grm je zaista lijep, zaista fantastičan, cvjeta negdje od augusta do oktobra i ako imate priliku, nabavite sebi reznice, ožilite ili kupite biljku, biljka je zaista lijepa. Ja ću sad osloboditi ovu biljku od klematisa, možda naiđem na još neku smrdibubu, u svakom slučaju ću je odstraniti da se biljka oporavi, a onda u proljeće slijedi rezidba. I ovaj put će to biti drastičnija rezidba i orezivanje nego prošle godine. I to je bilo sve za ovaj put. Lijep pozdrav iz Cvjetne oaze.